Lijepi pozdrav svima. U prošloj lekciji pojasnili smo što su predznak i apsolutna vrijednost racionalnog broja i tada smo najavili da nam se u razlomku može dogoditi da imamo zapisane minuse na različitim mjestima ili čak da imamo više minusa u jednom te istom razlomku. Što tada? Koji je tada predznak tog razlomka i o kojem se zapravo u razlomku tada radi? Pa krenimo s primjerima. Evo ovdje imamo tri razlomka. Minus 4 petine, minus 4 petine i 4 kroz minus 5. Kao što vidimo, svugdje nam se pojavljuju 4 i 5. 4 u brojniku, a 5 u nazivniku. Samo se minus nalazi na različitim mjestima. U prvom razlomku je minus ispred razlomačke crte, u drugom je minus u brojniku, a u trećem je u nazivniku. Pitanje je da li su možda ovi razlomci međusobno jednaki ili su možda samo neki od njih međusobno jednaki. Kad prvi put ovo pitam moje učenike, svakakve odgovore čujem. Neki tvrde da su svi razlomci jednaki, neki tvrde da su prva dva jednaka i tako, svašta se čuje. Što vi mislite? Pa idemo proučiti malo ove razlomke. Krenimo od ovog prvog, znači minus 4 petine. Kako ćemo vidjeti jesu li ili nisu jednaki? Pa sjetimo se da razlomačka crta označava koju računsku operaciju? Dijeljenje. I to dijeljenje kojih brojeva? Pa brojnika i nazivnika. Znači brojnik dijelimo nazivnikom. Pa ajmo onda ovaj razlomak zapisati upravo u tom obliku. Kao prvo ovaj minus ću prepisati, on dolazi ispred svega. A ovdje imam dijeljenje brojeva 4 i 5. Znači imam 4 podijeljeno s 5. S tim da ovaj minus znači ne pripada četvorci. Jer taj minus nije bio gore u brojniku kod četvorke, nego minus je ispred svega. Znači ovo mogu u stvari kao staviti u zagradu, pa je minus ispred svega toga. I čemu je to onda jednako? Ajmo to probati izračunati. Znači minus ću prepisati, a 4 podijeljeno s 5, to smo u petom razredu rekli. Ako se brojevi ne daju podijeliti, napiši ih kao razlomak. Mi smo se ovdje zapravo vratili na isti razlomak od kojeg smo i krenuli. Nismo napravili baš neku mudru stvar, jel da? Međutim, ovakvo razmatranje ćemo sad napraviti za drugi i treći razlomak i vidjet ćemo da će nas ta razmatranja dovesti do nekih zanimljivih zaključaka. Pa ajmo sad s drugim razlomkom napraviti isto ovakvo razmatranje. Znači, u drugom razlomku imamo minus 4 kroz 5. To je jednako. Sad se opet sjetimo. Razlomačka crta označava dijeljenje. I što se ovdje dijeli? E ovdje se dijeli minus 4 s 5, znači ne kao gore 4 sa 5, nego minus 4 dijelim sa 5. Ajmo sad ovo probati izračunati. U prošloj cjelini kod cijelih brojeva naučili smo da kod dijeljenja minus i plus daju minus, ili možemo reći brojimo minuse, pa jedan minus je neparan broj minusa i to daje minus. Sad kad smo podijelili predznake, idemo podijeliti apsolutne vrijednosti. 4 podijeljeno s 5 je 4 petine. I uočite koji smo sad razlomak dobili. Nisam dobila ovaj početni. Dobila sam minus ispred razlomačke crte, a to je ovaj prvi razlomak. Znači krenula sam s drugim razlomkom, to je taj, i razmatrajući malo što znači razlomačka crta, došla sam do zaključka da je on jednak prvom razlomku. Dakle, evo zaključujem da su prva dva razlomka jednaka. Ajmo sad vidjeti još za treći. Znači 4 kroz minus 5 jednako je. Rekli smo razlomačka crta znači dijeljenje. Koji brojevi se ovdje dijele? Pa 4 se dijeli s minus 5. Znači 4 podijeljeno sa minus 5. Ajmo sad to podijeliti. Prvo predznake. Plus i minus kod dijeljenja daju minus ili 1 minus, to je neparan broj minusa, pa to daje minus. I dijelim 4 podijeljeno s 5, a to je 4 petine. I do čega smo došli? Pa opet do ovog prvog razlomka. Znači krenula sam od trećeg razlomka i dobila da je on jednak prvom razlomku. Dakle, zaključujemo da su svi ovi razlomci međusobno jednaki. Dakle, još jednom da ponovimo što je bilo u njima različito. Pa različito je to gdje se minusi nalaze. Minus je ovdje ispred razlomačke crte, ovdje u brojniku, ovdje u nazivniku. A što im je isto? Pa isti su im brojnici, odnosno apsolutna vrijednost brojnika, ovaj 4, i u nazivniku 5, apsolutna vrijednost nazivnika. Dakle, kad se u razlomku pojavi jedan minus, svejedno je gdje on piše, taj minus označava da se radi o negativnom razlomku. Dakle, ovo tu su sve negativni razlomci. Dakle, ako je u razlomku jedan minus, taj je razlomak negativan. Još jednom zašto?
Pa zato što razlomačka crta označava dijeljenje, a kod dijeljenja 1 minus daje minus. Znači, bez obzira gdje se taj 1 minus nalazi, on će uvijek dati minus. E sad, iako su svi ovi razlomci međusobno jednaki, ipak svi ti zapisi nisu baš uobičajeni. Evo ovaj zadnji zapis, gdje se minus nalazi u nazivniku, nije uobičajen. Dakle, ako računate nešto u nekom zadatku i dobijete ovakav rezultat, nemojte ga ostaviti kao krajnji rezultat, već to još morate srediti. Minus se uvijek iz nazivnika treba preseliti ili gore u brojnik ili ispred razlomačke crte. Dakle, ovaj prvi i drugi zapis su vrlo česti zapisi i oni jesu uobičajeni. Dakle, kad je razlomak negativan, minus se piše ili ispred razlomačke crte ili u brojniku, a nikad se ne zapisuje u nazivniku. Dakle, ako dobijete kao rezultat ovako nešto, preselite još taj minus gore ili u brojnik ili ispred razlomačke crte, te nikako ne ostavljati ovako. Dakle, uobičajeno je minus pisati ispred razlomačke crte ili u brojniku. Dakle, ovaj zapis je u redu, ovaj drugi isto tako, znači minus može biti ili ispred razlomačke crte ili u brojniku, dok ovaj zapis nije u redu. Ovako se broj ne ostavlja u rješenju. Ako je minus u nazivniku, obavezno ga preselimo. Naprimjer, znači ako imamo broj 2 kroz minus 9, čemu je on jednak, što ćemo dobiti kad preselimo minus? Pa dobit ćemo minus 2/9. Evo ovdje je minus preseljen ispred razlomačke crte, a kažem, smio bi se i gore u brojnik napisati, to bi bilo isto u redu. Dalje je pitanje što ako imamo dva minusa u razlomku. Znači, do sad smo imali jedan minus na raznim mjestima, što ako imamo dva? Pa možete li odmah reći? Pa nadam se da možete. Evo, podsjetili smo malo prije da razlomačka crta označava dijeljenje, pa se sjetimo što vrijedi kod dijeljenja. Kod dijeljenja dva minusa daju plus, pa je ovo 7/8. Dakle, ovo su pozitivni razlomci. Dakle, ako bih vas pitala koji je predznak ovog broja, minus 7 kroz minus 8, njegov predznak nije minus, nego sredite te minuse, pa onda ćete odavdje vidjeti predznak, a ovdje vidimo da je predznak plus. Znači, predznak ovog razlomka je plus, a apsolutna vrijednost je 7/8. Dakle, dva minusa daju plus, jer je razlomačka crta dijeljenje, a to vrijedi kod dijeljenja. E sad, ta dva minusa mogu se pojaviti na drugim mjestima. Znači, može biti ispred razlomačke crte i u nazivniku, ali opet vrijedi isto. Dva minusa daju plus, pa je ovaj razlomak jednak razlomku 1/5. A inače, kako se ovaj razlomak čita? Ajde, zaustavite video pa vi recite na glas. Čita se minus 1 kroz minus 5, a ovaj se čita 1 kroz 5 ili 1/5. Znači, kad vam je dolje pozitivan 5, onda to možete čitati kao petine, a kad je dolje minus 5, to se ne čita minus petine, znači nije minus 1 minus petina, to ne, nego minus 1 kroz minus 5. Znači, ako je dolje negativan broj, onda se razlomačka crta čita kroz. Tada koristite taj kroz. Znači, minus 1 kroz minus 5 jednako je 1 kroz 5 ili 1/5. Tu može petina. I dalje je pitanje, što ako imamo 3 minusa? Evo, u razlomku možemo čak i 3 minusa zapisati. I što tada vrijedi, što mislite? Pa vjerujem da znate, opet razlomačka crta označava dijeljenje, a kod dijeljenja 3 minusa daju minus, jer je to neparan broj minusa. I taj minus opet, kao što smo već rekli, možemo zapisati u brojnik ili ispred razlomačke crte. Evo ovdje je zapisan ispred razlomačke crte, znači to je minus 2/7. A kako čitamo ovaj razlomak? Minus minus 2 kroz minus 7. Jednako je minus 2 kroz 7 ili minus 2/7. Ovo su, znači, negativni razlomci. Dakle, u razlomku paran broj minusa daje plus, a neparan broj minusa daje minus. Zašto? Jer razlomačka crta označava dijeljenje, a kod dijeljenja vrijede ta pravila. Što u ovom zapisu razlomka nije dobro? Ajde, zaustavite video pa malo pogledajte ovaj razlomak i recite što nije dobro. Pa nadam se da uočavate. Ovaj minus, da li je on u brojniku? Pa, izgleda kao da je željeno da bude u brojniku, ali zapravo nije. A zbog čega nije? Pa pogledajte otkud ide razlomačka crta, da li je on baš iznad nje. Dakle, ono što je u brojniku mora biti iznad razlomačke crte, a ne malo da strši ovako ispred nje.
Dakle, ono što ovdje nije dobro je što taj minus malo strči ispred razlomačke crte, a malo je iznad nje. Znači, niti je pošteno u brojniku, a niti je stavljen tu ispred razlomačke crte u visini razlomačke crte. Znači, jednostavno nije dobro kamo je smješten taj minus. Dakle, minus nije ni u brojniku, jer je pobjegao tamo malo lijevo još od te crte, a nije ni ispred razlomačke crte. Znači, ne tako pisati. Tako se ne zapisuje, već ispravno je ili ga lijepo staviti ispred razlomačke crte i da bude u visini razlomačke crte, ili ako ide u brojnik, onda on mora biti baš iznad razlomačke crte, a ne da malo strši kao ovdje ispred. Isto vrijedi kad vam je minus u nazivniku. On mora biti baš u nazivniku, a ne da malo tu ispred strši. Jel? Sljedeće pitanje je što je točno. Dakle, da li je 4 kroz minus 9 jednako minus 9 kroz 4 ili je 4 kroz minus 9 jednak minus 4 kroz 9. Dakle, ovaj prvi razlomak je isti, samo je pitanje čemu je on jednak, koja od ovo dvoje vrijedi. Ajde, zaustavite video pa razmislite sami prvo. I nadam se da uočavate. Znači, u tom početnom razlomku nije dobro to što je minus u nazivniku. Rekli smo, kad je minus u nazivniku, ne ga tu ostavite, nego ga preselite gore. E sad, što je ovdje napravljeno? Kad je minus seljen gore, ujedno je i 9 preseljen gore, a 4 dolje. A to nismo rekli da se smije raditi, jel da? I to se ne smije raditi. To jest, ako to napravite, više neće vrijediti ovaj jednako. A u drugom primjeru, minus je preseljen gore, ali je 4 ostavljen gore, a 9 dolje. E, i to je u redu. Rekli smo, samo se minus seli gore, a ne mijenjati brojnik i nazivnik. Znači, ovo prvo rekli smo nije dobro, ne mijenjati brojnik i nazivnik, a ovo drugo je dobro, samo se minus preseli gore. Dakle, kad selimo minus iz nazivnika u brojnik, ne seliti i apsolutne vrijednosti. Samo treba minus preseliti. I da vidimo jesmo li ovo shvatili, idemo na zadatke. Napiši na uobičajeni način, to jest sredi minuse. Pa evo A zadatak, što ovdje nije dobro, znači što bi trebalo napisati na uobičajeni način? Pa nadam se da uočavate, minus je u nazivniku, rekli smo to se nikad ne ostavlja, nego minus treba preseliti gore. Ili u brojnik ili ispred razlomačke crte, pa će ovdje rješenje biti minus 4 jedanaestine. Ja sam ga preselila u brojnik, ja inače više volim pisati minuse u brojniku. B zadatak, minus minus 3 osmine, čemu će to biti jednako? Pa vjerujem da znate, 2 minusa daju plus, znači to je 3 osmine. Plus ne pišemo, naravno. C, minus plus 8 kroz minus 15, ajde zaustavite video pa sami razmislite čemu je to jednako, zaustavite ga sad. Nadam se da vas ovaj plus nije zbunio. Rekli smo da brojimo minuse, znači 2 minusa daju plus, a pluseve ne treba uopće brojati. Plusevi nikad ne smetaju za predznake, to jest oni nikad ne utječu na promjenu predznaka. Znači, jednostavno izbrojite minuse i što vam oni kažu, koji je predznak, to je to. Znači, 2 minusa daju plus, a plus ne pišem i onda prepišem samo 8 kroz 15. To je to. Inače, u ovim gornjim zadacima isto vam se skrivaju plusevi. Ovdje ispred 8 se može dopisati plus i time se ništa neće promijeniti. U A zadatku isto ispred 4 mogu dopisati plus, ispred razlomačke crte isto plus. Tu se svugdje skrivaju plusevi, pa njih nikad jednostavno ne brojimo. Isto tako ih nećemo brojati ni tu kad se oni baš napišu. Znači, brojite minuse i oni vam kažu koji je predznak. To je to. I idući zadaci su za vježbu da ih riješite sami. Znači, sad zaustavite video, prepišite na papir ove zadatke, riješite ih, a onda pokrenite video da provjerite svoja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Nadam se da je sve bilo jasno i lijepi pozdrav svima.